Za korištenje računala više se ne treba upotrebljavati tipkovnica ili miš. Sustav Ken Motion omogućuje upravljanje pokretima tijela. A kako to izgleda? Pogledajte u našoj sljedećoj reportaži. Sustav Ken Motion osmislio je razvojni tim tvrtke Citus, koji je za svoju inovativnost dobio više od 40 nagrada diljem svijeta. Ken Motion je interaktivni multimedijalni sustav kojim se upravlja pokretom ruke. On je namijenjen korisnicima računala umjesto da koriste pritisak prsta na ekran ili tipkovnicu ili miša, da upravljaju korisnički sučeljem pokretom ruke, odnosno tijela. Glavne primjene ovog sustava su u marketingu, odnosno izložbama gdje možemo koristeći Ken Motion sustav realizirati platforme kao što je recimo reklame, odnosno interaktivni sustav informiranja korisnika kroz izlog, znači staklo koje dijeli korisnika od takvog sustava. U obrazovanju sustav se može koristiti multidisciplinarno, tako da se s pomoću njega može istodobno učiti matematika, fizika, informatika te priroda i društvo, što dodatno motivira djecu koja postižu bolje rezultate u učenju. Mi dijelimo ekran, svako ima svoj krug. Unutar tog kruga ćemo rješavati razne matematičke zadatke koji se na vrhu pokazuju. Jedan od njih su postoci, drugi su strane svijeta, treći su stupnjevi, razlomci i tako dalje. Evo, konkretno sada 0,6 moramo odraditi tako da ako zamislimo da je krug jedno cijelo, znači pola kruga je 0,5, 0,6 je nešto malo veće od pola kruga. I sada kad ja odaberem ono što mislim da je točan odgovor, dignem lijevu ruku, držim je dokle ona ne pozeleni ili dokle vrijeme ne istekne dole, koje je predviđeno za određenu vježbu, i na taj način zapravo učimo djecu da na neki način kroz natjecanje i igru nauče matematiku, a s druge strane evo vidite kako smo mi pogriješili. Ovo crni dio označava točno odgovor. Znači ne samo da oni se natječu i da ih se na neki način ocjenjuje, nego se i uče kroz taj proces. Znači naučiti ili pak uspoređivati. 5/8, znači da vidimo. Sustav je tako dobro metodološki napravljen da nema čak ni kopiranja. Evo vidite, ako bi čovjek iskopirao, ovaj drugi ne zna. Da. Znači 7%, znači opet 90 je, to nije posto nego stupnjeva, znači 90 stupnjeva, znači 70%, ajde recimo, 100% stupnjeva. Ideja za sustav Ken Motion nastala je iz aplikacije za upravljanje i organizaciju konferencija, kojom se sudionicima omogućuje pristup podacima na velikim ekranima. Kako je taj sustav zapravo bio vrlo uspješan, onda smo od jednog marketinškog stručnjaka dobili informaciju da zapravo možemo puno bolje iskoristiti u marketingu, i nekakvim izložbama taj sustav, i onda smo jednostavno transformirali taj sustav iz konferencija u općeniti multimedijalni sustav koji omogućava da se informacije upišu negdje u računalnom oblaku, odnosno na webu. Te iste informacije idu na taj multimedijalni sustav koji se nalazi na velikim ekranima, da li su to televizori, da li je to projekcija na zidu. Pa smo tako u Istanbulu, gdje je bila hrvatska ICT delegacija, upotrijebili upravo tako taj sustav gdje smo složili proizvode različitih informatičkih firmi i na bazi tog elektronskog kataloga omogućili svim prolaznicima na toj izložbi da pokretom rukom uđu u proizvod, odnosno informacije o proizvodu, da pogledaju koja je firma povezana na to, i isto tako dobiju kontakt informacije, opet povezano sa QR kodom, sa mobilnim uređajem, gdje vi zapravo onda nosite taj katalog, odnosno informacije o proizvodu na svom mobilnom uređaju, plus prednost da se informacije kada su ažurirane na internetu, automatski ažuriraju na njihovim mobitelima, tih korisnika koji su uzeli katalog sa sobom. Do sada je izrađeno više specijaliziranih inačica aplikacije koje će se spojiti u jednu univerzalnu, a već ima veliki broj korisnika diljem svijeta. Britanskog teorijskog